Dragi trećaši, dobrodošli na sat hrvatskoga jezika. Kao što vidite po naslovu, danas ćemo razgovarati o malom zrnu. Za današnji rad trebat će ti radni udžbenik Trag u priči 3, prvi dio, pisanka te pribor za pisanje. Ako je sve spremno, krenimo! Pažljivo pogledaj ove ilustracije. Što prikazuju? Pokušaj imenovati prehrambene proizvode koji su prikazani. Sigurna sam da ti nije teško prepoznati kekse, kruh, pecivo, tjesteninu i kolač. Koje od navedenih proizvoda voliš jesti? Znaš li koji je glavni sastojak za izradu ovih prehrambenih proizvoda? Bez kojeg sastojka ovi proizvodi uopće ne bi postojali? Pa naravno, odgovor na ova pitanja je brašno. Koji su još prehrambeni proizvodi nastali od brašna? A znaš li kako nastaje brašno? Sada se udobno smjesti i pažljivo poslušaj pjesmu Malo zrno. U njoj se krije odgovor na naše pitanje. Malo zrno. Ksenija Grozdanić. Zrelo pšenično malo zrno melju u brašno bijelo ili crno. Zatim ga stave u velike vreće gdje čeka da postane nešto veće. I evo, gle, put pekare kreće i tu s kvascem raste od sreće. I kao tijesto strpljivo čeka da oblikuje ga pekarska ruka. I u trenu promijeni svoje lice, u kruhove, štrudle i kiflice. I krene na put do tople pečnice gdje postaje čudo zlatne korice. Poslije se smjesti na pekarske police i mirom miriše duš cijele ulice, da jutrom obraduje dečke i curice malo zrno iz klasa pšenice. Kako ti se svidjela ova pjesma? Kako zrno započinje svoj put? Sigurna sam da znaš odgovor na ovo pitanje. Pšenično zrno prvo mora dozrijeti, a onda ga melju u brašno i stave u velike vreće. S kime od sreće zrno raste? Kako raste? Pronađi odgovor na ova dva pitanja u pjesmi. Pomoći ću ti. Pogledaj ova dva stiha. Zrno s kvascem raste od sreće. Raste vrlo strpljivo, odnosno sporo. A gdje završava put maloga zrna? Malo zrno se smjesti na pekarske police kako bi ujutro moglo razveseliti dječake i djevojčice koji će doručkovati razne pekarske proizvode. Razmisli, što je tema ove pjesme? Reći ćemo da je tema ove pjesme put od zrna do stola. Sada pažljivo pogledaj pjesmu. Koliko strofa ima pjesma? Odlično, pjesma ima 4 strofe. Ima li u pjesmi rime? Naravno da ima. A koje se riječi rimuju? Sigurna sam da ti to nije teško pronaći. Otvori sada svoju pisanku. Zapiši naslov pjesme i ime pjesnikinje koja je napisala pjesmu. Nakon toga ćeš zapisati da pjesma ima 4 strofe i da u pjesmi ima rime. Na kraju ćeš zapisati temu pjesme, a to je put od zrna
do stola. Dok pišeš, zaustavi ovaj video, a kada sve napišeš, ponovno ga pokreni. Sada uzmi svoj radni udžbenik, tragu priči 3, prvi dio, i pronađi pjesmu na 52. stranici. Pročitaj pjesmu nekoliko puta na glas, a nakon toga u pravokutnike kraj pjesme nacrtaj put maloga pšeničnog zrna. Svakoj strofi pridruži jedan crtež. Zaustavi ovaj video dok to radiš, a kada završiš s crtanjem, ponovno ga pokreni. Sada pogledaj zadatak na dnu 52. stranice. Prisjeti se, što su imenice? Imenice su riječi kojima imenujemo sve što nas okružuje. Imenice imaju svoj rod, muški, ženski i srednji, te broj, jedninu i množinu. Pronađi u pjesmi imenice i odredi im rod i broj. Upiši ih u tablicu. Kada riješiš zadatak, otkrit ćeš koji je rod imenica najmanje zastupljen u pjesmi. Dok pišeš, zaustavi ovaj video, a kada sve napišeš, ponovno ga pokreni. Razmisli, smije li se hrana bacati? Imaju li svi ljudi na svijetu dovoljno hrane? Naravno da hranu ne smijemo bacati. Na svijetu ima puno ljudi koji nemaju što jesti i zato hranu moramo štedjeti. Znaš li kada obilježavamo Svjetski dan hrane? Svjetski dan hrane obilježavamo 16. listopada. To je dan kada bismo trebali pokazati veliku zahvalnost za hranu koju jedemo, jer postoje brojni ljudi na svijetu koji nemaju dovoljno hrane. Kako bismo mogli štedjeti hranu? Što bismo mogli napraviti od ostataka hrane? Razmisli i pokušaj osmisliti nekoliko savjeta za druge ljude kako ne bi bacali ostatke hrane i kako bi ih što bolje iskoristili. Došli smo i do kraja našeg današnjeg druženja. Preostalo nam je još samo reći što trebaš napraviti za domaću zadaću. Dakle, za domaću zadaću pročitaj priču o kruhu i riješi zadatke na 53. stranici u radnom udžbeniku Trag u priči 3, prvi dio. Sigurna sam da će ti priča biti zanimljiva i da ti zadaci neće biti teški. Nadam se da ti je današnje učenje bilo zanimljivo. Veselo te pozdravljam do sljedećeg susreta. Pozdrav!